U predvečerje iznenadan, ni od kog iz dubine gledan, pojavio se iznad grada oblak jedan. Na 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 na. Vjetar visine ga je njihao i on je stao da se žari, al oči sviju ljudi bijehu uprte u zemne stvari. Na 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 na. I svak je išao svojim putem, za vlašću, zlatom il za hljebom, a on krvareći ljepotu svojim nebom. Na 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 na. I plovio je sve to dalje, kao da kani stić do Boga. Vjetar visine ga je njihao, vjetar visine odnio ga. Na